Ovi koji su danas došli, Saša se ljudi, što sam ja rekao, on, ti si dozvolio da ispred tebe stoji narkoman koji se 10 godina bovu vežu. Nemoj da se bojaš, predsjednik, ispred tebe se 10 godina bovu vežu. Ti si sebe stavio iza bivšeg narkomana. Ti ne možeš dobiti legalizaciju. Što je to zločin? Što on nije čovjek kako je bio narkoman ili nešto tako? Ne, to je to ti braniš narkoman. Ja branim sve narkomane. Sve narkomane. To je bolest čovječe, vi ste bolestom kao i ti. Jeste, ali gdje je u svijetu država dala narkomanu legalizaciju? Gdje je u svijetu? U kojoj državi u svijetu je država dala narkomanu legalizaciju? U ovoj državi narkomanu kaže.